Sporazumom o suradnji između dviju institucija utvrđuje se suradnja u području visokog obrazovanja i znanstveno-istraživačke djelatnosti i posebno u uspostavljanju novih doktorskih, sveučilišnih interdisciplinarnih studija te novih interdisciplinarnih prediplomskih i diplomskih studija. Radi se o provedbi zajedničkih znanstveno-istraživačkih projekata, organizaciji mogućih zajedničkih interdisciplinarnih doktorskih i specijalističkih studija, omogućavanju izrade doktorskih radova, sudjelovanju na konferencijama, simpozijima, izdavanju zajedničkih publikacija itd. Ideja je zapravo da se svi znanstveni potencijali ujedine u jednu jedinu misiju, a to je dakle školovanje mladih ljudi po principima izvrsnosti i kompetencije. Institut Ivo Pilar, a koji ima 110 znanstvenika i znanstvenih novaka, društvenih i humanističkih znanosti, slične sporazume ima potpisane i s Pulskim i Zadarskim sveučilištem. I dok nam iz Japana, nažalost, svakodnevno stižu loše vijesti,